Evo zašto bi svaki student trebao otići barem jednom na razmjenu. Sad kad me profesori i učitelji čuju, mislim da će pasti u nesvijest. Dakle, ako ste mislili da ćete morati na Erasmus učiti dan i noć, varate se, jer učenje, kako znamo, nije primarni fokus. Upoznavanje ljudi i kulture zemlje u koju se preselite na 6 mjeseci je primarna stvar, a možda ona najvažnija, razvijanje vještina, a ovdje najviše mislim na engleski jezik. Ja ga sad pričam tako dobro i to mi je puno pomoglo da se oslobodim. Jer prije odlaska na Erasmus nisam bio siguran baratam li dobro engleskim, hoće li me svi razumjeti, a da me čujete sad. Hello dear watchers, we are just on crime. A osim ovog, usavršavate i vještine snalaženja, jer ipak se idete preseliti u zemlju koju baš puno ne znate, vidjeli ste možda samo fotografije, a budimo realni, fotografije i stvarnost nije uvijek ista, tako da i mene isto dočekala ono pljuska stvarnosti, jer nisam očekivao da će biti toliko zima. Međutim, kako god okrenete, samo možete profitirati, još kad znate da dobijete i stipendiju za to, tako da financijski ne morate brinuti na toj razmjeni, pa kud ćeš bolje. Piši u komentaru u koju zemlju se želiš preseliti na 6 mjeseci.